Nalazimo se u kapelici Svetog Antuna Padovanskoga, kažu na Velebitu, kažu da je naš Velebit jedna najljepša planina na svijetu, što svakako treba provjeriti. Velebit je, kažu, jedina planina na svijetu koja ima 3 kategorije: strogi rezervat, 2 nacionalna parka i park prirode. Svakako kažu da je tu u ljeti prisutno negdje oko 2700 vrsta cvijeća. Da se na našem Velebitu nalazi negdje oko 100 vrsta ptica. Kažu da je Velebit pun medvjeda, vukova, divljih svinja, divokoza, muflona. I to svakako treba provjeriti da je naš Velebit, kažu, najljepša planina na zemlji. Kakav bi nacionalni park bio bez jednog vjerskog objekta, jel? Onda smo dobili ta odobrenja, a baš zbog toga da se komu padne na pamet krstiti dijete ili se vjenčat na toj visini, da se može to obaviti. Do sada su bila 4 vjenčanja i 3 krštenja. Tako da ljubljenici u Velebit, pa su svoje najljepše trenutke uvijek uvječili ovdje. Ja sam župnik Nikola Komušana, čuvar svetišta Majke Božje od Krasna. Svakako to je poznato naše marijansko svetište u Hrvatskoj, koje je negdje 3., 4. po broju hodočasnika. Poznam dosta od prvih dana, ja sam isto tu na Velebitu već 17 godina. I poznam obitelj Vukušić, teško je govoriti o dobroti te obitelji. Od prvih dana smo postali prijatelji. Svakako treba spomenuti tu Dragu Vukušića i njegovog sina Antu, koji je, kako čujem, već tu 30 i više godina na sjevernom Velebitu, na Zavižanu. O tom domu tu su prošle tisuće i tisuće planinara, hodočasnika, svetišta Majke Božje od Krasna i Velebita, tako da svi su našli tu, bili su primljeni, bili su, što traži naša vjera kršćanska, prihvatiti čovjeka, znači prihvatiti Boga. Ja. Trgbista će krije. Svijet. Jedan od najružnijih događaja i što se dogodilo ovdje, što je najviše se usjeklo u sjećanje kao ružno, je raketiranje. Na dan kad je trebalo stupiti na snagu Sarajevski sporazum o primirju, onda su jugopiloti iz zrakoplova raketirali susjedni vrh, Velebitsku Plješevicu i planinarski dom, meteorološku postaju Zavižan. Srećom ovdje su promašili, ispalili su 8 raketa na ovaj objekat i prebacili su sve preko stijene. Taj dan kad su novinari zvali što se događa i što je bilo, onda sam ja
pošto su oni sve opisivali detaljno o svemu, onda sam rekao da su pogodili smetište u blizini doma, tako da im bude srce na mjestu. A na susjednom vrhu, na Velebitskoj Plješevici, su pogodili, ne izravno, ali su postigli svoj cilj i ubili su jednog dobrog mi prijatelja i dobrog čovjeka, Marija Pavlića, koji je dežurao u to vrijeme na Velebitskoj Plješevici, i jednoga dečka su ranili. Ostala je pustoš, izranjena stabla. Ja sam to slikovito rekao, htjeli su ubiti vilu Velebita, a ipak nisu uspjeli, ostala je dalje prkosit i živit će dok živimo i mi i planina Velebit. Neki su Velebit darovali kao dar zemlji. Velebit postoji otkad postoji kugla zemaljska, jel? I ne može niko davati ono što nije njegovo. Mi smo tu rođeni, mi smo tu, živimo, radimo i sačuvali smo Velebit do sada i znaćemo ga čuvati i dalje. Mi smo oni koji se nisu zastidili suknene torbe ni gnojeve vriće, nego smo ostali, nismo otišli u meke fotelje i trosjede, nego se tu mučimo, živimo i radimo.